Međunarodni festival dječje pjesme Naša radost 2009 održan je na velikoj sceni Kica Budo Tomović. Maleni učesnici festivala, kroz pjesmu Radost, igru i smijeh, su iskazali svoje osjećanja, emocije, ljubavi i želje. Pjevalo se o ljubavi djeci, rođendanima, žabama, šalovima i još puno, puno svega onoga što čini dječji svijet. A iskrena i nježna lica mladih interpretatora izvlačila su osmihe i aplauze cijele publike. Ni zadovoljstvo nakon festivala nije izostalo. Koju si pjesmu pjevala? Teška pitanja. A o čemu se radi u tvojoj pjesmi? Pa u toj pjesmi se radi da me mama i tata svaki dan pitaju koga više volim i to je teško pitanje. A reci mi, koji je put ovo da učestvuješ na festivalu? Na Našu radost, da. Drugi. A prošle godine si pobjedila, tako? Jesi. A kako si ove godine zadovoljna svojom nagradom? Pa super, nisam očekivala. Kako se zove pjesma koju si ti pjevala? Luka se zove pjesma. O čemu se radi u tvojoj pjesmi? Radi se kako on pravi se ljubomoran. A reci mi, kako si zadovoljna festivalom i nastupom? Sve je bilo super. Pjevala sam kao Alisa u zemlji čuda. Je li ovo prvi put da učestvuješ u festivalu ili si ranije učestvovala? Ranije sam učestvovala na festivalu Male skale. Reci mi, o čemu se radi o tvojoj pjesmi koju si danas pjevala? U mojoj pjesmi se radi o jednoj djevojčici koja je zamišljala da se nalazi na plaži i tu upoznala jednog dječaka Italijana. I reci mi, kako si zadovoljna sa festivalom? Zadovoljna sam veoma. Hoćeš li sljedeće godine učestvovati? Hoću. Na festivalu je pobjedila vesela dječja pjesma Vaška. Izvela je Katarina Bogićević, muziku za pjesmu radio je Veselin Franki Bogićević, a tekst Dejan Đonović. Nisam očekivala nagradu, ali sam prezadovoljna. Je li ovo prvi put da učestvuješ na festivalu? Ne, nego sedmi put. Sedmi put, je li prva nagrada? Tri puta sam osvojila na festivalu za najbolju kompoziciju. Da li ovo znači tvoje buduće zanimanje? Pa ne znam, možda, možda ne. Publici se na festivalu predstavilo 16 najboljih kompozicija, od 73 koliko ih je pristiglo na konkurs. Žiri je ocijenio da je imao težak posao da od velikog broja pristiglih kompozicija odabere one koje su u pravom duhu festivala dječje pjesme, a posebno od izabranih da odabere najbolju. Naravno da je teško ocjenjivati pogotovo nešto za djecu, mada djeca najmanje o tome vode računa i najmanje su pogođena time. Naravno, evo kao što je rekao predsjednik žirija gospodin Ilija Dapčević, bilo im je jako teško da ocjeni. Jedan je utisak kad se preslušavaju sa CD-a pjesme, a sasvim drugi utisak kad se dođe u salu, kad se pogleda scenski nastup. I ta djeca drugačije i puno motivisanije pjevaju kad imaju, znate, povratnu reakciju od publike i kad vide da je puna sala, da dječice u sali, da se da prosto odgovaraju na njihove note i na njihovo pjevanje. Dakle, jako je teško ocijeniti sve to, a žiri je ocjenjivao prije svega melodiku, melodiju dječju, dakle, da li je to zaista dječja pjesma, da li je tekst primjeren uzrastu ove djece od 5-6, pa da vidjeli ste koliko ima od 5 godina pa do 12. Pokrovitelj festivala Naša radost je glavni grad, a organizator Dječji savez. A ono što možemo reći na kraju ove naše priče je da su osmjesi na licima najmlađih zaista najveća i prava radost za sve.